Prva riječ, prva rečenica upravo dolazi od materinskog jezika. Jezik je to koji usvajamo spontano i služimo se njime cijeli život. On je dio nas, identiteta naroda kojemu pripadamo. Istraživanja su pokazala da dobro poznavanje materinskog jezika olakšava učenje općenito, dakle ne samo drugih jezika, nego i svih ostalih predmeta, utječe na oblikovanje svijesti, formiranje mišljenja, razvoj komunikacijskih vještina, kreativnosti i drugih vještina. Odnos prema materinskom jeziku odražava civilizacijsko i kulturološko stanje naše zajednice, naglašava profesorica Katica Krešić. Stoga svaka zajednica posebnu pozornost pridaje obrazovanju, odnosno u svom obrazovnom sustavu položaju materinskog jezika, proučavanju i poučavanju materinskog jezika, te razvijanju navika za trajnu uporabu norme, odnosno jezičnog standarda. U susjednoj Republici Hrvatskoj početkom ove godine nakon dugo vremena donesen je Zakon o hrvatskom jeziku. Riječ je o dokumentu koji osigurava javnu i pravilnu uporabu hrvatskog jezika. I to je važno za svaku zajednicu, dakle da skrb o jeziku nije nešto što možemo ostaviti nekom drugom, to se odnosi na sve nas. Dakle, svatko se mora brinuti o svome jeziku. U trenutak naše ljubavi prema našem materinskom jeziku i od ovog trenutka mi imamo zajamčenu institucionalnu skrb o hrvatskom jeziku. Svjesni uloge materinskog jezika ujedno značenja komunikacijske vještine u Mostarskoj međunarodnoj osnovnoj školi u povodu dana materinskog jezika učenici se predstavili jezikom i kulturom svojih zemalja. Imamo priliku da svako na svome jeziku na neki način stiče neko znanje i upravo zbog tog razloga naši učenici imaju priliku da upoznaju kulturu ostalih naroda iz ostalih krajeva svijeta, da nauče prihvatati ono što je različito i da se jednostavno šire nekako njihovi pogledi. Inače, Međunarodni dan materinskog jezika obilježava se svake godine 21. veljače s ciljem unapređenja učenja i razvitka materinskog jezika, te njegovanja jezične i kulturne raznolikosti i višejezičnosti.